Jovan Jovanović Zmaj. Stara baka. Godine su mnoge, a leđa nejaka. Godine su teške, zgurila se baka. Ali ipak voli i pjesmu i šalu. Uvijek ima priču za dječicu malu. Kad i djece sretnu, u ruku je ljube, a ona se smiješi, hvala ti golube. Pa se onda smjeste, ispod brsne zove, pa poteku priče, sve nove i nove. Zamiriše zova od sunčeva zraka, uživaju djeca, uživaj bak.